opravdani. Potpuno opravdani. Što su oni točno? Što je vlada? Što je ministarstvo zdravstva napravilo u zadnjih 7 godina da poboljša uvjete u zdravstvu? Da smanji izdatke? Što su oni točno od reformi napravili? Za koliko su se povećale plaće? 4000 medicinskih sestara trenutno nedostaje. Toliko ih ide uskoro i u mirovinu. Umjesto da se bave tim problemom, jer vam neće više, nećete imati problem s tim koliko će vam medicinska sestra imati plaću. Vaš problem će biti za 5 godina što nećete imati medicinsku sestru. Zbrojite broj medicinskih sestara koji izlazi svake godine iz škole novih, pogledajte koji su vam trenutno zahtjev medicinskog, odnosno zdravstvenog sustava, shvatit ćete da nećete imati koga da se brine o vama ako slučajno odete u bolnicu. To će biti problem. I to je realnost. Samo mislim da su ljudi zabili glavu u pjesak i ono, to će nekako proći, netko će to riješiti, neće nitko riješiti. Zadnjih 20 godina se upozorava da će doći manjak liječnika. Vi danas imate 1600 manje liječnika od onoga što je potrebno. Još toliko će vam nedostajati u idućih 5 godina. Tko će vas liječiti? Što radi ministar Beroš? Ljudi, to su problemi. I to neće nestati.